U Medini je sinoć u prostorijama hotela Šehdul Medine održan sastanak svih vodiča ovogodišnjeg hadža, kojeg je vodio izaslanik Ureda za hadž i umru i glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Zavidović i Izet Efendija Čamđić. Sastanku su prisustvovali i rukovodilac Ureda za hadž i umru Dževad Efendija Hadžić, te izaslanik Reisul Uleme ove godine na hadžu profesor dr. Enes Ljevaković. Tokom sastanka bilo je riječi o planiranim aktivnostima dok hadžije borave u Medini, a to su organiziranje posjeta Uhudu, džamiji Kibletein, Mesdžidul Kuba'u, džamiji Allahovog poslanika i revdi za tek pristigle hadžije iz Bosne i Hercegovine. Ono što nas očekuje u narednim danima je svakako obilazak znamenitosti Medine poput Uhuda, Kuba, Kibleteina i tako dalje. Zatim posjete revdi, posjete poslaniku alejhi selam. Planovi su dakle napravljeni i sve teče svojim tokom onako kako je i planirano. Nakon toga imamo premještaj svih hadžija u jednom danu 19. juna iz Medine u Meku i to je jedna operacija koja će zaista pokazati koliko smo spremni i koliko smo obučeni dakle, za ovogodišnju organizaciju hadža. Svi vodiči su na svojim mjestima, svi su zdravo, svi su spremni, svi su obučeni i svi su kadri da učine ono što je potrebno kako bi ova operacija premještanja iz Medine u Meku uspjela. Naglašavam, to je jedan veliki poduhvat jer 47 autobusa u jednom danu treba prebaciti dakle, iz Medine u Meku zajedno sa njihovim prtljagom, sa njihovim stvarima. Mi smo sve u detalje isplanirali i ja se nadam, ako Bog da će ovo sve uspjeti i da ćemo uspješno doći u Meku gdje ćemo nastaviti onda naše obrede, gdje ćemo nastaviti naša planiranja i naše aktivnosti i pripreme za obavljanje hadža, zapravo onih obreda radi kojih smo ovdje i došli. Profesor Ljevaković je istakao i da je organizacija dolaska 2200 hadžija iz Sarajeva u Medinu bila jedna velika operacija, ali da je uspješno okončana. Čekamo ovdje ponedjeljak kada će naše hadžije biti prebačene iz Medine u Meku. Naravno, to slijedi poslije toga naravno oblačenje hrama, ulazak u hrame i hramske obaveze i pripremanje za obavljanje ostalih hadžskih obreda. Nadamo se da će sve naše hadžije ispravno obaviti obrede. Dakle, čuli smo večeras ovdje na sastanku i izvještaje ljekarskog tima koji prati zdravstveno stanje naših hadžija. Uglavnom, naše hadžije su u dobrom stanju i nadam se da će sve hadžije i hadžinice uspjeti obaviti sve hadžske propise i obrede onako kako je i predviđeno. Hadžije bi put Meke trebale krenuti u ponedjeljak 19. juna, a prije samog polaska će obući hrame s obzirom da ih po dolasku u Meku očekuje obaveza obavljanja umre.